Prije 50 godina moj je pokojni otac išao automehaničaru i tamo sreo nekakvog funkcionara Dinama koji mu je rekao: u Međimurju smo našli genijalca za nogomet. Došao je iz Međimurja dečec od 1,73 m koji je zaista postao jedna od najvećih legendi nogometnog kluba Dinamo, Drago Vabec. 11 godina je igrao u tom Dinamu. Bio je brz, iako sitan, 1,70 m, ali je radio čuda. Nije uopće bio centarfor, ali je svejedno zabijao nezamislivo puno golova. Dospio je do Jugoslavenske Repke, tad nije bilo Hrvatske, osim kao Socijalistička Republika Hrvatska. Bila je velika konkurencija jer je zakonom bilo zabranjeno nogometašima da odlaze u inozemstvo do 28. godine. U toj ogromnoj konkurenciji iskusnih nogometaša Drago je zaigrao za Jugoslavensku Repku i svi pamte njegov gol protiv Švedske na Maksimiru, kada je nekako izveo štos, nekako vanjskim dijelom noge je sa 20 metara pogodio u rašlje, probivši tada najboljeg golmana na svijetu, Šveđanina Hellstrema, pokojnoga. On je dugo pak igrao u Njemačkoj. Kad je Drago napokon napunio neke godine, pa da još malo i zaradi, a zapamtite i to, nije u ono vrijeme bilo ovako, pa sad 10 godina igraš nogomet i promijenio si 10-15 klubova u tih 10 godina, zaradio puste pare. Bilo je umijeće prodat se, pa je Drago se prodao u Brest. Klub koji je bio sredina francuske ljestvice, ali stabilan. Poslije su ispadali u drugu ligu, poslije Vabeca naravno. Ali tada su bili stabilan klub, a Drago je proglašen najboljim igračem nogometnog kluba Brest u njegovoj povijesti. Nadavao se toliko silno golova za taj Brest, kažem, iako nije bio centarfor. Zašto je Drago potpuno opravdano dobio mural u Utrinama? Pa zato što je desetljećima živio ovdje. Ja sam ga viđao iz te Brčine koje je imao cijelu svoju karijeru, do duše. Posjedao je u međuvremenu i onda mi neko reče, kad ga dugo nisam vidio, da se odselio, da je ne znam šta, nekakav drugi stan, treći stan našao i tako to. I otišao, ali vidite, ovdje ga u Novom Zagrebu nisu zaboravili. A kako bi ga zaboravili? Pa malo je takvih legendi Dinama kao što je bio vječni Drago Vabec, mali sitni Međimurec od 1,70 m, ali kako bi rekli u nas, možda sitan, ali zato dinamitan.